Bok ljudi, pozdrav svima. Ponekad svi u životu, zbog određenih događaja i situacija, možemo se osjećati poraženo. Neuspješno, da nismo uspjeli ono što smo htjeli, da nam ne ide, da nismo stvoreni za nešto, da ne možemo imati ono što želimo. Osjećaj kako opet nakon toliko pokušaja i toliko godina i dalje mi ne ide, i dalje ne mogu. Taj osjećaj poraženosti služi da bismo izrasli iz njega, da bismo narasli kroz njega, a ne da bi nas zaustavio i zablokirao. Veliki razlog zašto je puno ljudi neuspješno, osjeća se neuspješno, jest zato što stanu. Kada nam se stave neke prepreke na put, onda kao stanemo, kao ljudi, umjesto da vidimo, aha, idemo na 100 metara sa preprekama, skakanje i trčanje. Znači, prepreke zbog kojih se osjećamo, blokade u životu zbog kojih se osjećamo poraženo, služe da bismo rasli, narasli, izrasli kroz to. E sad, kako, šta, zašto? Pitanje je koja je lekcija uvijek, dok se rade tretmani teta isciljivanja, onda se uvijek pita koja je lekcija, šta učiš iz toga? Šta učiš iz neke vrste neuspjeha? Šta učiš iz toga šta osjećaš kao da ti ne ide, kao da ne možeš? Tu su razne emocije koje su ispod toga. Ta osjećaj poraženosti je samo neki gornji sloj. Tu su neke razne emocije poput krivnje. Osjećam krivnju što mi ne ide, što ne mogu, što nisam uspješan. Osjećam tugu, može biti tuga, tužan sam jer mi ne ide, jer sam neuspješan. Osjećam manje vrijednosti. Možda čak i ljutnju i mržnju prema sebi ili prema Bogu ili prema životu. Kako drugi mogu, a ja ne mogu. To je taj osjećaj manje vjere, kao kako drugi mogu, a ja ne mogu. Tko kaže da ne možeš? Znači, to je taj osjećaj manjak vjere u kombinaciji sa ovim drugim emocijama koje smo malo prije nabrojali. I onda nas to, onda se osjećamo potišteno. Kao da stojimo na mjestu, kao da ne možemo dalje. Ali nismo došli ovdje u ovaj život i u ovo ljudsko tijelo i na ovu planetu Zemlju. Nismo došli da bismo stali, da bi kada bi se osjećali poraženo ili da nešto ne možemo, da nije za nas, da stanemo. Nismo zato došli ovdje. Došli smo ovdje na planetu Zemlju i u ova ljudska tijela. Zato da kada osjetimo taj osjećaj da nam ne ide, da je nemoguće, da nešto nije za nas, da idemo dalje. Da idemo kroz to, da idemo kroz taj osjećaj. Da vidimo što ja trebam sad sljedeće napraviti, što ja trebam naučiti, na čemu trebam poraditi kod sebe, koje vrline trebam naučiti ili izbalansirati, koje lekcije trebam savladati, kako bi ovo što mi se čini sad da je nemoguće, kako bi postalo moguće. Kako bi postalo ne samo moguće, nego da to postane moja realnost. Sve ono što još niste uspjeli, a željeli biste da je moguće za vas, znači, želite da to postane dio vaše realnosti. O tome se radi. Moramo ispitati sami sebe. Jer tu puno imaju utjecaj naše uvjerenja. Šta mi vjerujemo? Koja su naše uvjerenja? I onda prvi korak je da ih pronađemo i osvijestimo. Drugi korak je da ih zamijenimo. I treći korak je da radimo sve. Fizički, mentalno, psihički, emotivno, energetski, sve duhovno. Da ostanemo na novoj vibraciji tih uvjerenja. Jer možda smo imali prije uvjerenje, nema dovoljno novaca za sve, ne mogu imati puno novaca, siromaštvo je moja istina, to je tako. Možda možemo osvijetiti ta uvjerenja, možda ih možemo zamijeniti sa drugim uvjerenjima. Naprimjer, postoji obilje za sve, mogu imati puno novaca, ja zaslužim da imam puno novaca i da radim ono što volim. Ali onda je još taj korak održavanje toga, održavanje te vibracije. Jer ako idemo na iste kave sa istim ljudima, gledamo iste vijesti, čitamo iste novine i portale na internetu i vidimo kako je sve u banani i inflacija i kriza i nema se novaca, onda nismo napravili ništa. Onda smo džabe opće išli osvještavati uvjerenja i mijenjati ih kada radimo iste stvari koje su prije ta stara uvjerenja održavala na životu. Punili sve. Sve naše uvjerenja su kao baterije koje trebaju da se pune. Zato najviše kada pričaju o zakonu privlačnosti govore o fokusu.
Na šta se fokusirate u vašem životu, to raste, toga imate sve više i više. Ako se fokusirate na manjak i kako nema dovoljno za sve, onda će biti toga sve više i više. Ako se fokusirate na obilje, na život u obilju, onda ćete više to privlačiti u svoj život. Zašto ćete privlačiti više ono na što se fokusirate? Jeste zato što punite baterije. Ako se ja fokusiram na obilje, punim baterije tih uvjerenja u sebi koja govore o obilju. Da je moguće da ima dovoljno za sve, da ima puno, da živimo svi u obilju. I onda to bude dio moje stvarnosti jer sam se na to fokusirao, jer sam ta uvjerenja punio. Punio sam baterija tih uvjerenja kroz fokus, jer nitko vas ne može natjerati da mislite nešto što ne želite misliti. Nitko. Znači, vi sami birate šta ćete misliti, koje imate. Mislim da je vrijeme da ljudi preuzmu odgovornost za svoje vlastite misli. Ljudi se previše žale na svoj život i kako im ništa ne ide, a kad pogledate njihove misli, rečenice, navike, ponašanje, govor, razgovor, vidite da je sve u redu, sve ti ide. Ono o čemu pričaš imaš, ono na što se fokusiraš imaš u svojem životu, kako ti ništa ne ide. Ne bi ti išlo da ti recimo fokusiraš se na izobilje i pričaš o puno novaca i razmišljaš na takav način, a imaš malo novaca, to znači da nešto ne ide, da odjednom samo za tebe evo zakoni svemira ne funkcioniraju. Ili obrnuto, da pričaš o siromaštvu i kako se nema, kako su teška vremena, a da imaš puno novaca, onda bi to značilo da nešto tu ne valja, tu nešto nije dobro, tu nešto ne ide dobro. Ali nije tako. Pogledajte ljude, pogledajte njihove živote, sve ono o čemu pričaju, ako pričaju na bolesti i žale se na ove fizičke tegobe i probleme i na one i stalno imaju neke bolesti, pa to je normalno. Tako su zakoni svemira. Ono na što se fokusiraš, o čemu pričaš, o čemu razmišljaš, o čemu razgovaraš, šta komentiraš sa drugim ljudima, toga imaš više u životu. Ono za što se zapališ u razgovoru, toga imaš više u životu. Sam primijetio kako su neki ljudi jako brzo se zapale za neke teme. Muško-ženski odnosi, novac, obilje, puno, malo, rat, Putin, Ukrajina, Rusija. Paranormalno, ono strano, parapsiholo, religija, vjera, politika, za neke teme obično neki ljudi se jako zapale i krenu u neke rasprave i uvjeravaju jedni druge da je njihova istina jedina istina na cijelom svijetu. Ja sam sebe naučio da se... Ne da mi se. Ja sam sebe naučio da se maknem od takvih razgovora ili da pričekam da završi pa da idemo na neke druge teme razgovarati. A vidite, vi imate izbor. Svi mi imamo takve situacije u našem životu. Netko nas nekad istrigerira, pikne malo sa nekim. Netko je nešto rekao, sad se mi osjećamo ovako, onako, uvrijeđeno ili kako god. Ne, to je naš izbor. To je moj, ako netko kaže da je sve ovo što ja radim džabe, da je glupost, da sam šarlatan, da varam ljude, kakvo je isceljivanje, kakvi motivacijski govori, kakve vide i kako su to... To je glupost, to je sve prevara, to je sve laž, to je sve prodavanje magle, to je sve... Ja imam izbor, da li ću ja reći, čekaj kako sad ti to misliš, sad ću ja tebi objasniti, sad, čim ja uđem, čim ja to napravim, gotovo, gubim, ja sam izgubio. Jer on je poljuljao ili ona moju vjeru u nešto i mene, ja sam isprovociran i sa tim razgovorom ti ne možeš, te osobe su najpametnije na cijelom svijetu, ti ne možeš njima ništa objasniti. A dok ja kažem, ok, to je tvoje mišljenje, ti imaš pravo na svoje mišljenje, Bog nas je sve stvorio ovdje tu jednako i svima je dao slobodnu volju da mislimo šta hoćemo i to je to. I kome ja sad šta trebam išta dokazivati? Zašto, čemu, kome, šta da ja gubim energiju? Bolje da tu energiju umjesto na rasprave nepotrebne uložim u nešto što želim, da se fokusiram na ono što želim i da onda to manifestiram u svom životu. Evo, što nije to bolja upotreba energije? Kao da vam netko da svaki dan, evo ja vam dam 100 eura svaki dan, uzmete 50 eura i bacite u smeće, a drugih 50 iskoristite. I tako svaki... A zašto bi bacili 50 eura u smeće? Zašto ne bi ako vam ja dam 100 eura svaki dan da iskoristite svih 100 eura? Znači moramo paziti što radimo sa našom energijom, sa našim mislima, emocije, kako se osjećamo, na šta fokusiramo naše misli i emocije. To je jako bitno jer mi smo tvornica vibracije. I odešiljamo stalno neke vibracije tako što odaberemo ono na što ćemo se fokusirati u životu. Hoćemo li se zapaliti za neku temu ili razgovor ili ćemo reći ne, ok, ti imaš svoje mišljenje. Ja mislim drugačije, svatko ima pravo na svoje mišljenje, doviđenja. Znači, to je na nama. I onda
prilikom toga odlučujemo kako ćemo stvarati svoju stvarnost. Onda se energija ne rasipa. Kada ste sigurni u nešto, kada znate nešto, onda se energija ne rasipa. Ne morate vi drugima objašnjavati i govoriti kako vjerujete u zakon privlačenja, u duhovnost, u to kako možemo sa svojim mislima stvoriti svoju stvarnost, kako možemo naučiti razne iscijeliteljske energije i metode i znaš postojati čakre, znaš i reiki i theta healing i hipnoza i znaš postojati i prošli životi postoje i znaš imaš tu i svašta nešto. Upotrebite svoje vrijeme i energiju da stvorite čudo od svojeg života. Upotrebite sve te čakre, energije, tehnike, knjige, meditacije što druge pokušavate uvjeriti da je to sve realno. Umjesto toga uvjerite sebe da je realno. I onda napravite čudo od svog života, magiju. Nitko me ne može u ništa razuvjeriti što ja i sam ne sumnjam. Ako ja vjerujem 90% da sve ovo što radim da je istinito, da je realno, da su, a 10% ne vjerujem, nego sumnjam. Joj, možda nije to baš tako, možda sam ja zabrio kao nešto, možda sam se ja nešto umislio. Onda ima prostora, ta sumnja otvara energetski prostor. Ja ću se lako zapaliti kad netko kaže nešto protiv toga, jer on dira u moje osobno vrijeme, u mene, kao moj ego će se lako zapaliti. Ako ja vjerujem 100%, onda mi je smiješno zapravo. Jer vidim kako svatko na nekom stupnju svijesti, svatko vjeruje ono što želi vjerovati. To sam ja govorio, recimo, duh, recimo, da vidite duha sad. I znači vidjeli ste čisto, jasno, glasno duha negdje. Možda čak pričali s njime, tko zna. Sad vam netko dođe i kaže, duhovi ne postoje, to su gluposti. Dobro, šta ćete vi sad? Hoćete ući u raspravu s njim? Ili ćete reći, pa dobro, ja znam da sam ga vidio, u mojem svijetu postoje, jer sam ja to vidio i svjedočio. U tvojem svijetu ne postoje, jer ti to nisi vidio i svjedočio. Ili da vam netko kaže, ljudi ne mogu levitirati. To je nemoguće, a vi ste možda bili u Indiji i vidjeli ste nekog jogija tamo kako levitira. I šta ćete vi reći toj osobi? Ok, za tebe u tvojoj stvarnosti nije moguće da ljudi levitiraju, za mene u mojoj stvarnosti je. I vidio sam, ne trebate ništa uvjeravati. E sad, ajmo to prenijeti na neke druge stvari sad. Sad krećemo u igru. Sad je ovo bilo zagrijavanje. Znači, ako vi vjerujete, mogu imati puno novaca i da radim ono što volim, to je vaša istina i vi to živite. Drugi će vam govoriti da je to teško, da je nemoguće, da ne možeš živjeti od hobija ili od onoga što voliš. Moraš imati siguran posao, što god to značilo. Siguran posao, po mogućnosti u državnoj firmi, sa 2 mjeseca godišnjeg i debelom mirovinom. I to je onda to, onda si uspio u životu. E sad, ako vi vjerujete 100% da možete raditi ono što želite i volite i od toga dobro živjeti, onda vam nije potrebno da vam nitko išta pokazuje, da ne morate nikome ništa, ako možda samo 50% vjerujete da je to moguće, a drugih 50% sumnjate da možda ipak vi ne možete raditi ono što, da ne možete od toga zaraditi, da morate imati neki siguran posao u državnoj firmi, onda će vam to stvarati probleme u životu, gubit ćete puno energije i vremena da dokazujete drugima kako su u krivu, a kako ste vi u pravu. Znači, u tom slučaju ne trebate se opet raspravljati s drugima i dalje, nego šta trebate? Vidjeti kako da ja povećam svoj postotak vjere. Kako da ja vjerujem više da je moguće ono što želim. Tako da, kada netko pokuša izazvati ili isprovocirati, onda ću mu reći, ti imaš svoju istinu i svoju realnost, ono što ti vjeruješ. Ti radiš u državnoj firmi, ti radiš za nekoga, ti se moraš dizati svaki dan ujutro, 8 sati moraš svaki dan ići na posao, ali moja stvarnost i moja realnost je drugačija od toga. Ili ima takvih ljudi posuda, to su naši susjedi, prijatelji, ljudi, vidimo ih svaki dan, postoje ljudi koji vjeruju da je moguće raditi ono što želiš, voliš od toga uspjeti i živjeti. Nikad niste premladi, nikad niste prestari. Nema propuštenih prilika, ima samo sadašnji trenutak, znači moguće je. Ili ako biste, na primjer, rekli, ja vjerujem da je moguće biti sretan u partnerskom odnosu. Moguće je biti sretan u partnerskom odnosu, lijepo. Netko će vam reći ne.
A uvijek je neka drama, ljubomora, bol, patnja, tuga, kao ljubav je bolna, ljubav je ovo ono, prevare, svašta nešto, ljutnja, svađa, tučnjava. Znači, vi možete imati svoju realnost gdje vi imate sreću u partnerskom odnosu, dok drugi ljudi proživljavaju druge stvari, drugu istinu. Tako da realnost sama po sebi zapravo i ne postoji uopće. Nego svatko sebi stvara svoju realnost. Svi mi skupa živimo ovdje na ovoj planeti Zemlji, a svatko si je kreirao svoju stvarnost za sebe, svoju realnost, tako što je odabrao na koje misli, energije, fokus, emocije, na šta će se fokusirati. Svatko je odabrao za sebe. Sve ono što radimo u svakodnevnom životu, razgovori, navike, gdje ulažimo vrijeme, s kim provodimo vrijeme, sve je to zbroj naše vibracije. To je naš život i to je zbroj naše vibracije. Kako god vibraciju da odošiljamo u svemir, isto takva će nam se vratiti natrag u obliku životnih iskustava, ljudi, novaca, ljubavi, zdravlja, fizičkog tijela i tako dalje. Tako da, možemo odabrati na što se želimo fokusirati i isključiti sve drugo. Znači, prva stvar je da odaberemo na što se želimo fokusirati, druga stvar je da isključimo druge stvari. Da se više ne aktiviramo na suprotnost toga. Ako sad želim fokusirati na obilje i na bogatstvo, onda se neću aktivirati dok neko kaže teško je država, korupcija, političari, sve u banani, užas. Neću, ja trebam u tom trenutku biti miran. Pustite osobu da kaže što želi, jer ja znam da to nema veze sa mnom. To je samo odraz njegovog ili njezinog mišljenja o tome što se događa u ovom svijetu. Tako da, evo nas na kraju ovog videa. Birajte na šta ćete se fokusirati. Ono na šta se fokusirate, toga stvarate još više. Zapamtite da vam nitko nikada vas ne može natjerati da mislite nešto što vi ne želite misliti. Nitko vas ne može na to natjerati. Da neko ima pištolj u ruci i da vam stavi na glavu i da vam kaže misli o tome, kako će on, ne možete, vi sami mislite, vi sami odabirate svoje misli. Znači, sami može vas možda natjerati na neke druge stvari kroz silu, netko, ako radite u banci, netko dođe s pištoljem i kaže daj pare, onda vi njemu morate dati pare da vas ne propuca, okej. Okay. Ali ne može vam nitko nikada reći što da mislite. Ne može vas nitko nikada natjerati što da vi mislite. Ljudi će vam davati sugestije, to se stalno događa. Ljudi će možda pokušati prekopirati svoje mišljenje na vas. Možda ste uvjetovani, možda ste naučeni zbog roditelja, zbog gdje ste odrasli, kako i na koji način i šta vam se događalo u prošlosti. Možda već imate neke obrasce i sistem razmišljanja o muškarcima, o ženama, o muško-ženskim odnosima, o novcu, o poslu, o šefovima, o državi, o bogatstvu, o Bogu, o prošlim životima, o budućim životima. Ali vi uvijek u svakom trenutku možete promijeniti. Možete vidjeti koja vjerovanja imam još dan danas, a da mi više ne služe. Da nisu za moje najviše i najbolje dobro. Koja su to vjerovanja? I onda možete krenuti mijenjati ta vjerovanja. Prvi korak je osvještavanje. Drugi korak je da nađemo novo vjerovanje, možemo to afirmirati, ponavljati, pričati o tome. I treći korak je da ostanemo u toj vibraciji. Kad se fokusiramo na novu vibraciju i kad ostanemo u toj vibraciji, onda je samo pitanje vremena kada će to postati naša stvarnost. To je neminovno, to su zakoni svemira. 2 plus 2 je 4, to je to. Tako da, hvala svima na gledanju ovog videa i držite se, budite oprezni, pazite gdje ćete ulagati vrijeme i energiju, šta se mota po vašim mislima i po vašim emocijama. Budite osviješteni toga. Nemojte da to bude na automatizmu. Budite svjesni. Svjesni kreatori svoje stvarnosti, svjesni birači svojih misli i emocija. Izaberite, svjesno odaberite koje misli želite imati i koje emocije. Bez obzira na ono što se... Najveća greška koju možemo napraviti je da formiramo misli i emocije onome što trenutno kao sad tu vidim ispred mene nešto loše, sad se ja osjećam loše. Razmišljam o tome što mi nije dobro u životu, osjećam se loše. Loše ovo, nemojte gledati svoju trenutno izmanifestiranu stvarnost, to je samo produkt prošlih misli i emocija. Nego zamislite, zatvorite oči, vizualizirajte ono što želite i na to se fokusirajte.
bez obzira što je vaša stvarnost sad drugačija od toga što vi vizualizirate, ali će uskoro, ako se više fokusirate na svoju vizualizaciju putem emocija i misli, a manje na ovo što je trenutno izmanifestirano, onda će ovo što je sad trenutno vaša vizualizacija, samo je pitanje vremena kada će to postati vaša stvarnost. I kada to postaje za vas realno. Hvala svima i vidimo se. Pozdrav!